Poštovani gledatelji lijep pozdrav i danas u emisiji na dnevnoj bazi, danas je Dan dubrovačkih branitelja, dan kada se prisjećamo jednog od najtežih napada na grad 6. prosinca 1991. tom prilikom danas je s nama u studiju naš gost Vladimir Onofri, dos zapovjednik odreda naoružanih brodova. Dobar dan, dobrodošli. Dobro ono pitanje koje se uvijek samo po sebi nameće, svake godine iznova, 6. prosinca, evo 31 godinu nakon, čega se zapravo ovog dana prisjećate? 30 godina. Malo, malo puno. Malo me, danas sam došao malo prije u vaš studio, pa sam napravio džir auto do palasa, pa je šao po dva, sve naše baze iz rata. I onaj, malo me štrstno, ono, postao sam slike o, ovoj grupi naša OMB-a, Govori mi je jedan hvatate nostalgija. Upra, upravo tako. I još dok ja vozim pjesma na radiju u autu kome bi šumilo more moje sinje da Hrvatski nije. Ja govorim odlično gledaj Hrvatski onda gledam u bandu tamo od od, od, od Lapada što se sve izgradilo u ovi 30 godina Luda kuća. A što ću vam reći o 6.12. 6.12. je ušao u povijest. Ja se točno sjećam sastanka u, pala, u Visu dva. Su došli pokojnik Junak, pokojni... Op, dosta pokojnik. Neki sastanak... Ne znam u vezi čega, ne, Možda je bilo to čak i pred neki izbor. Vido je bi vi prisutan, Alješa je bi prisutan, Čikor je bi prisutan. Uh, ja im govorim, ljudi moji, šesti vam je ušao u, u anale i šesti će vam biti glavni dan za obranu Dubrovnika. Premda da po meni osobno, po meni osobno i po dosta ljudi, Dubrovnik je padao 10. 11. i 12. I 11. Onda je bi nažišći napad na Dubrovnik. A šesti i 12. je, oni su lupili po starom gradu i mislim da su se malo zafrkali. Zato što je onda međunarodna javnost reagirala i javnost i politika i promijenila se. Dubrovnik je dao veliki doprinos u domovinskom ratu, baš zbog tog što nije bilo razloga napad Dubrovnik. Nisu mogli prikaza da je to neki međunacionalni sukob, da oni branu svoje, kao što su oni branili Vukovar ili kao što danas branu u Ukrajine. Oni su došli brani svoje. Ne, u Dubrovniku je bilo 5% Srba. Niso, niko nikoga ni taknuo Srba u Dubrovniku. Nije bilo ničeg. Stvarno nije. Tako da je to bilo i onaj, njihovo objašnjenje vrlo izlično. To je ispada čisti srednji vijek, okupira grad, osvoji grad, osvajanje teritorija. I svi su kao znali da će biti napad na Dubrovnik, ja osobno nikad nisam mislio da će napad na Dubrovnik, jednostavno nisu imali razloga. Ali dogodilo se. Dogodilo se 6. prosinca, više od 600 granata je palo na samu povijesnu jezgru, na Dubrovnik, je. pognulo je 19 ljudi, razrušen je grad. Kako se vi sjećate, zapravo gdje ste bili tog 6. Šestog prosinca? 6. smo bili u palasu, u bazi. Oko 5. ujutro doletila je jedna granata tamo ispred palasa. I bilo je alo vib makne ono auto ispred jer je onaj storiče auta što imamo ispred ispre hotela ko u 11. mjesecu kad su totalno izbombardirali onaj uh, hotel paras. Kur bi ga već makla. Vip <laughs> je malo smiješno govori ono. I to je interesantno isto čovjek, pazite, on se bori u domovinskom ratu, on nikad ni dobi domovicu. To je malo, <clears throat> neću reći tužno, malo i nefer. A to doletla je ta granata, onda su onda je došla srećko da nema ulja u agregatu. Dima ulja, ima na fakeru. Faker je bi brod naš. Je bi vanjka, u Vorsan. I mi ili lipo auto, ja i Karlo. Samo u sam postuge u da idemo mi suprotni smjeru, normalno doli najbliži. Kamion. Na kamionu flak. Jenina i kompanija. To dimi mi to pucamo po obražju, po onom krcu. Kraj njih jedan sa kališnikovi pucaju. Dim, ne vidi se ništa, gori šta je ovo, oh majko, ovo, ko u filmu ima, ko u filmu Onda iza toga s ja išli u žač, ženski, ženski žački dom, znači poviše pila. I kad bi malo prestalo onaj bombat, onda bi van, vanka možda sam ja i prvi koji javio tenta, kako smo imali radio stanice, da grad gori. To nije bilo klasični dim, to je bilo bijeli dim, znači iz iskustva sa vidi i na lokrumu što su padali, da je to bila fosforna mina. Znači oni su fosfornim minama gađali stari grad. Znači to nije bilo ono bubni, razvori, nego zapali, još gore, uništi. Užas. I onda smo komentirali, dok se povuču ove međunarodne veze, počnu telefone zvati po, po svijetu, to će do podne onaj, bi gotovo. Trajalo, ja mislim, do ovu manje kvara a na večer, popodne, kako smo mi većino svi zujali po mi nama je noć bila glavna za da, da ići u Mokošicu, sve radnje, više manje. Ovi pripadnici OMB-a su čak organizirali onaj gašenje grada, donili pumpu i čak i iz lokruma. U gašenju grada, opet pokojni Zorić je to sve snima, ja sam se ujutro, kad sam se dignuo sedmoga ujutro, rano, mi smo to gledali na televiziji. Te snimke zapaljenog grada, srušenog straduna, po stradunu je bilo svega i svačega. Ljudi koji plaću, ne mogu vjerovati što se to sve dogodilo. A ovo, kažem, Dubrovnik je pada 10. i 11. kad su stvorili sve hotele, ruku, gruž, porat u gradu, Nama su spalili i Balda Kosića instituta gdje se ja radi. Upropastili smo sigurno 15 godina dva, kvalitetnog života na račun toga broda. Uh, to je bilo... Ne znam više što, što bih vam bi rekao o 6. 12. Mislim, to je bilo trenutak kada je Dubrovnik pada. A 6. 12. jedna... Aj, stari grad je plati to je istina. Dobije dnevnu porciju granata koliko je dobivala mokošica 20 dana i komolac potpuno srušen, konavlje da ne govori, župa da ne govori. U grad je bio pošteđen svega i svačega, ali tog šestog je plati stari grad. I stvarno herojska podvig desetak ljudi ići na srč pod granatama pomoć svojima, isto tako malobrojnima. E pa to je stvarno ono, to je hrabrost. To je hrabrost. A hrabrost i ljudi u sva idu zajedno, znate kako to ide. Znači, a opet govori, jel te bilo strah? Ja kako te nije bilo strah, onda si totalno lud. A nama se tako i tako svi govorili, vi ste ludi, sto posto što vi radite, vi niste normalni. Čak su so govorili, vi se i drogirate. Biće vas najljuša drogira. Na ali je bi lik koji je bio motivator svega OMB-u. On je bi, ja sam jedan pur rekao, poglavica. On je stvarno ljude animira da nešto napravi. Nije bilo onaj kalkulacije oćemo, nećemo. Gledali smo prije ili poslije. Je li mjesec ili nije mjesec? Mjesec je nama bi najgori. Bilo je ko po dan. Po mrknom Po najgoru vremenu na more. Znamo da njih nema. Tako je to bilo. Po južen išlo. A, da, a danas kad, kad razmišljam, bili opet to radi, ja i svi ovi moji, vjerojatno bi. Vjerojatno bi. Bilo je tu i prijateljstva i povjerenja. To su ljudi svi koji se našli iz poznanstva. Nije nas nikom mobilizirao. Ja mogu reći da su mene, ali moram reći pod navodnike, mobilizirali 23.9. kad smo mobilizirali ovaj naš brod. Ovaj bi samo kao pomoćni brod, ako bude treba, on ima je kompresor, opremu, sve to je zgorlo, normalno. I, ali kako je raspad totalnog sistema bi obrane u Dubrovniku. Obrana grada, on su bili u gradu bilje neko bratoš, više nije opće išao na sastanke, On se totalno prebaci u, u, u Hotel Palace. I možda je centar stvarno obrane logistički i, i, i komunikacijski i moralni bi centar za obavještivanje Dužnika koji je prvi dan, prvi odmah bi bombardiran, gornji kat, ali su imali spremno u, u prizemlju drugi prostor. Sa svojom komunikacijom i sa svim vezama. Na kratko ćemo se odmoriti. Poštovani gledatelji, naravno pozivamo vas da i dalje ostanete uz našu emisiju. Lijep pozdrav još jednom u emisiji na Dnevnoj bazi. Naravno, danas je posvećena svim Dubrovačkim braniteljima koji danas slave svoj dan. S nama je dozapovjednik OMB-a, Vladimir Onofri. Od čega je bio zapravo sačinjen OMB? Sve su to bili ljudi od mora. Upravo tako, ljudi od mora. Ili su ronili, ili su nešto navigali, ali svi su se znali među sobom. Inicijator svega je bio bi ured za obrana, ured za, nije na za obran, je danas, to je bilo sekretarija za obranu, I Miljenko Bratoš i skupi je normalno, onaj, Aljošu, skupi je Rudija, bilo je tu još dosta ljubi, ljudi, pokojni krile, ni pokojni, oprostite. Krile još, bilo je pavo, ti su ljudi pobjegli i jednostavno ih se i, i ne spominje, nažalost. Nažalost, bilo je vrijeme, kad ja su ljudi kalkulirali što je pametno što nije. A cijela obrana Dubrovnika je bila bazirana a Amo na nekoj političkoj liniji. Ja sam gledao tamo onaj po Mokošici policijska uniforma, svaki dan se ide, dolazi se, idu kod da su oslobodili Vukovar, kad je počelo, nigdje nikoga. Nigdje nikoga. Šta ćemo govoriti? Ja problema ima, nisam, nema, nego onaj, ne voli policiju. Oni su mene došli, njih pet uhapsit, zato što nisam platio sto dinari ili ne znam čega, pojas. Njih pet ujutru, pet uri ujutru. A u ratu, znam, kad im je pobjega zapovjednik, kad im je pobjegao zapovjednik specijalaca, i onda su rekli da je on išao pomoć da iđe. Ja govorim, ja svi pomoć da iđe. Čekaj, ili ima da iđa Metković, ili ima da tamo ciljano ono područje Stonjane, da bi branili Čapikuća. Nego oni su iz Dubrovnika išli, a reka je zapovjednik, neka se sprašava kako ko može. I ja sam ga čuo svoj očima. Ja imam papirić. Da, danas, niko vam se nije na gliseru krca ako Nojko nije potpisao. Tako da, onaj, ja to sve šuplje priče. Ja imam jedan listić gdje se jedan dao ukrcali svi politički čizmeniti grada Dubrovnika. Molim. Nama je Vitipetić rekao jedan puk. Puno znate da ovo onaj rat vi ne bi bili živi ja veselim bar možemo pričati ali smeta me danas čitam u novinama neke stvari jedan pripadnik vojske neću reći koji je pa sam ja bi vamo pa bi tamo pa sabi ovo pasabi, bi ono ok bi on i s nama neko doba i kaj vidi koliko je to ozbiljno naš ja imam prostatitis ne bi ja mogao a naš onaj drugi tamo vadi barke za sto, sto maraka sto mora dnevno pa sutra dam bi bolesta a prekosutra jer oni i ona barka a onda se opet poslije uključi i evo, danas njega on priča priča. Znate što ovaj meni reka jedan stari partizan. I on bi ni partizan je bio, ali je bio pukovnik. I onaj, doktor Jure Hur, sinko moj zapamti jednu stvar. Nije bitno koliko se učini u ratu, koliko se priča iza rata da se učini u A onda je, pazite, bio raspa sistema, iza toga se sve nešto ukrenulo, General Nojko, mišljenja sam, nadam se da je pisao dnevnik, što vjerujem da je. To je bila prava istina. On je rekao, političana, možete doći do stona u Dubrovnik. Ne, zašto, gospodine Pukovnić? Zato što ništa ni sašavali u Dubrovnik. Poslije bi liste političke stranke, za 20 dana se zahvali, izriša iz politike, ali vi mi mislite da bi on bio general ili da bi dobio bi stan da, da se ne priključi političkoj struji. To je tako. Uvijek politika to. ima svoje Danas vam je politika. Danas kad gledate ko što koju, više manje politika. Sve je politika. A što je politika napravila u ovoj državi? Vidite i sami, ja, ja ne mogu sebi doći. Meni su najželosniji moji penzioneri, umirovljenici, kako mi to reče. Radili cijeli život, mirovina nikakva, jer se ukrcalo ovih, to ja rečem, modernih partizana, na njih, na mirovinsko, ako i država ima da, onaj, zaslužne mirovine e, bivšim pripadnicima vojske, i to ne svima, ima, prostite, evo, niko u Dubrovniku nema, zato što on bi dragovoljac isto je učestuo, a više nego neka brigada koja je čuvala neki položaj negdje lijeva, ali on je bi brigada ima pravo na mirovinu. Ovi nema ništa. Stvarno nema niko ništa pravo. I onda je Hrvatska, ako je htjela pomoć njim ljudima, i ako je htjela dati ovima sabornicima, ono, 15-13 tisuća kuna koliko imaju. Dajte im to iz budžeta, nemojte dizat uh, ljudima koji su radili 30-40 godina u nekoj firmi i uplaćivali u mirovinski fond. Ha, to je tako. Koliko je branitelja uh, prošlo kroz odred? OMB? 117 ukupno. Neki su došli, neki su išli malo prije. Dvoje ih je pobjeglo, Stvarno je, kad se vratili više ih nismo primili. Jer smo rekli, ako se oni vrati, onda ja i ne vidi ženu u Porešku, kako neki je rekao i tako. I nismo ih više primali, oni su se opet uključili u, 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 u neku jedinicu. Tako da ti pojedinci imao čak i dvije spomenice domovinskog rata, recimo, ja je nema. Nismo, nije da je nisu dali, ja nisam nikad uze. I dosta pripadnika odreda Oružanih broda. Mislim, kad vidim koliko je ko dobio odlikovanja i, i tih, a mora ješto ne znam čega. Mene je sran. Znate je najodlikovaniji naj general Hrvatske vojske? Ona je s dijamantima. Nikoga i ne spominje danas. Šta ćete reći? Je li ovo veći guš do sad ti govoriš imaš, imaš reći? I nemaš ni kočnica, nego govoriš ono što je bilo nego šuta zato što ti dobi neku mirovinicu, dobi si neki stan, pa ti sam moraš bi, bio onaj šutat i bi u, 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 onaj, u trendu, ne u trendu, nego slizaš, jel? En, evo, jedna ludost, ovo je, ovo je ponižavajuće. Rudi je doni četiri, pet pištolja, zbrojek, od policije. Da su imali komu dao policiji, ne bi ih nikad dali nam. Iza rata. Da li su se zapojednici magistera? Iza rata. Periša, pođe, registrira svoj pištol. Ne, to je od policije i Njegov ratni pištol. A svako je izašao iz policije, koji je bio kratko kasnije u policiji, je dobio na poklon pištol. Moj Tomo pokloni moj general Bubetko. I kaže Tomo, slušaj, ovo nema smisla, ja sam u penziji, mirovine, prosto. Da račun piti a A to ne može baš biti da neko koji je o PTSP-a u mirovini da vozi auto i da ima, ima oružje. Oš ti kupi od mene pištol. Ali on dobro razmišlja. U kojoj državi u Europi, u Europi ne govori, okolo, neko koji ima PTSP, vozi auto i ima oružje, jer je lovac. Ako imaš PTSP ti nisu stabilni Pa to nije za vozi auto. I kad bi se došlo do toga da onaj koji ima PTSP da nema pravo vozi auto, ja mislim da bi došla njih reklo neću ja mirovinu. Onaj dodatak na pitje spi ili tako. To su sve razlozi zapravo frustracije koje branitelji imaju, Ne čovjek što se dogodilo, što je dogodilo, što je moglo biti. Oni su govorili bit će Hrvatska ko Švicarska. Malo nas mi bogati smo, imamo resurse, imamo more, imamo turizam, imamo šume, imamo Slavoniju. Sve imamo. I sve smo upropastili. Interesant. Mi smo bogavili da propastili Nažalost, vratit ćemo se ponovno zapravo OMB-u. Koliko je zapravo prevezeno s vašim gliserima? A to vam piše svuda na internetu, 40.000 milija, moglo bi se 40.000, ne znam. Moglo bi se oko Ekvadora, toliko tona, oružja, a i to je problem. Koliko smo mi prenesili oružja. To nažal, da, ali kvalitetom tenkovskih mina. Šta će nama tenkovske mina? Pitali smo jedan put generala pokojnog opet generala Pralka dobro, o jedini pošteno rekao. Dobro, što nam niste šavali ništa u Dubrovnik? Znate što? Oni su bili Okućanima. Da ja su prošli Okućani, oni bili u Zagrebu, a vi ste sli pod strivo bili, vama šavo oružje da ih bacamo u more. A to što ste vi obranili, to je samo zahvaljujući vama budalama. I svaka čast ovim budalama i to su heroji Domovinskog rata i to ovaj to. Jer dobro ih se slučajno obranili. Nisu oni imali ni toliko volje. Mi je vidio jedan put reka. Da su malo brže vozili prvih dana, ona iskonovala, bili bi na stradunu, nego oni su isto sami sebe sredili sa onim pričom o 30.000 ustraša i plaćeni kako i brane grad, bez veze. Ali su dvoje ljude uvjerili da treba po u boku napadu na Durojnika. Tako da se malo prevazišli. Sada kada vidite gliser Sveti Vlaho na batalim. Da. U mene se još kjuči. <laughs> jedan put je Vlaho izleti tu na kraj, tu ispao solituda. Izvadili su ga, popravili. Onda se ja bi zapovjednik Svetog Vlaha, a moj zlomboj je bi moj mornar. Ali kako se nije baš puno ne vozilo u to doba, jedan put smo išli pa pukla kopča. Od tog udara prije, pa smo dali taj dio da nam napravu u Splitskom škveru, pa smo pitali gdje je kapitan ni u to nikad nije došao u Split. Propuha prvi oficir kojem smo mi dali. I nida. Inače, škver je u Splitu sve radi, dijelove, zatvorače za šipan, za topove, sve stvarno je radi. I kako je nama više manje bilo dosadno, ja i Zumbo, Zumbo i ja, sa onim kombije, Četnik takozvani, legendarni, mokoš za grad, nosi municiju, nosi i ovo, nosi i ona. To je bilo ubitačno iz ponogolbu, a kamena prođe sa oni, sa ti četniko. To je bila noćna pruga, ne dnevna. Mi smo, išli smo mi po danu, jedan put smo išli sa 400 kila eksploziva, smo išli u sri bijela dana. Nije bilo sve lako. Da, da jedan metak pogodi, mi bi ono, ko, pa, ko prašina padali dole. A taj eksploziv je treba za dizanje puta po i doli prema lozici. Tako da je to OMB sve izminira. Jer, jer mi smo u palacu imali 1,40 tona eksploziva koje su dovedene iz Barutane. I sreća da su dovedeni u, u, u hotel palac dolika u, u garažu. Jer bili bi bez ičeg. Plus toga prije rata to ste pripreme. Gdje je učestvovao aeronavčkih klub vadili su one mine avionske koje su tu u kraj palasa bili umor. Ima ih još. Tako da smo mi bili spremni u palacu, imali smo agregat, imali smo eksploziva, imali smo nešto na oružanje. ali ja znam da je došlo u, u, u broce, je došlo 150 ne znam koliko Argentinki, meni je rekla Tomislav kovačić ona kuća što je Jerko, nasuprot broca, nasuprot kanala pukla mina, ono, puni ste se otvorili, Gori ovaj kašuna Argentinki. Znate no, vi koliko je došlo Argentinki u Dubrovnik? Sedam komada. A drugo je da iđe posle Vrgorac. Svojima. E to je bila ta politika, nećemo šao oružje doli, jer to je bez veze, bacamo oružje. Nema šanse da se oni obrano. Niko nije vjerovao Hrvatskoj da će se Dubrovnik niko Pa možda čak ni mi sami. A stvarno je bilo, bilo ni šok kad smo mi videli Vukovar i ono što se događalo iza. Ja sam imao ovdje jedan mali metak. Moj, zadnji. Ukrala mi ga žena i vjerojatno ga je bacila. Žao Ali mi smo bili u toj fazi. dobro, mi smo bili malo, malo opušteniji i rekli smo nećemo se nikad predati dok ne bude njihova bandira na stradunu. A mi smo palo se da mogli brani još 5 dana sa našim eksplozivom. Ma kakvi 5, I, I više. A onda bi plivali. Bilo je neki koji su plivali iz, iz tog jela lapada na kalamotu. Vrlo poznati ljudi sportaši i neki pukovnici koji su iz, iz rata iz, iz, iznjedrili kao pukovnici dobro kada sada no, gledate ne, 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 da, me znam sve. <laughs> kada sada gledate iz ove perspektive iz današnjeg trenutka na to vrijeme ponos? pa jest. evo danas mi je malo malo, malo mi je proradila i nostalgija Pazi, meni neko reče, vi sam te na televiziju slano, u što si bi mlad, ja govorim, jes, imao sam 35 godina, sam imam 30, viš, alo. Pa gleda ove moje po slikama, ja kad ih gledam svaki dan, ja to ne vidim. Ali kad ih pogledam na slikama, ko je ovo, pa što se starča odviš? Alo, 65 godina, 67 godina. Ja sam bio jedan od starijih. Maro ima niti 18 godina, kaj bi snao. Ovo je išta mlad, jel? Nevjerojatna vremena. Uh... A što čuvaš, je to tako bilo, Mislim, mislim da je čak nama ovima, ljudima od mora. To čak bilo interesantno, to je čak bi i izazov. Jer na moru to je, to je onaj... Bili smo sigurno sebe, nije, nije to nikakvi problem odvozi po jugu. Znaš, ne, ne možet, nema brodova njihovih, znaš, ne možete pogoditi iz kraja. Kako ćete pogoditi kad to valo on gore dolje, Mi ti si bi sigurno. Držali smo se od kraja kad lupi granata da nas ne ubije oni on kame. E ovo što sad neki dan reka nekim novinama, to je bilo to doba. Ovo današnje doba. Ali bi nas dva dana satrali s oni navođeni Sto 100%. Možda mi izmislili nešto drugo. Ali mi smo totalno radili nešto kontra. General Nojko je ima jednu logiku. Ne mogu ja ako zapovjednik ljudima zapovjediti ovo i ono. Ja volim ojka, pa nema logike nikakve. Pa i oni ne očekuju logiku. Pa bilo je čak vrati i ljudi na srđu. Nisu oni na srđu, ostali su šest i dvajnesti. Srđu je bilo napušta. gore nije bilo nikoga, tri dana. A tri dana, kad, kad ne čuju da niko puca, evo njih. Tako su so oni ušli u komalac, kad tri dana nije bilo nikoga, a znate ko, ko se spušti. Dvojica koji su letili u vinariju, kad su vidjeli to vino, bilo, alo, dolazite. Po i naši topovi topovi, ovi se povuču, ovi dođu. Tako, ne, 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 ovo rat bio od velikih juriša i, i pogotovo ne, bilo je za mne. Zapojnici su bili prvi, nikad zapojnici. Ja sam morao biti luđi od svih onih luđaka na jakjanu. Za njih kontrolirati. Oni mene idu uroniti i nema ih pet sati, što bi ja mislio, topi se neko, što? Ja ih idem tražio oko jake na drugim glisteru i nađe ih šripane, oni od jednima piju, piju Pa ja sam polud. Polud. Ludo, ludo reći, ali Puno vam hvala što ste se skupa s nama prisjetili zapravo ovih vremena. Hvala još jednom. Hvala. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili uz naš program i naravno svim dubrovačkim braniteljima čestitamo njihov dan. Doviđenja.